Bok svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju još jednom. U ovom video receptu pokazat ću vam kako pripremam ručak koji jako često radim. Kremasti složenac 3:1. Za kremasti složenac 3:1 potrebno nam je mljeveno meso, znači otprilike pola kilograma, jedan veliki crveni luk ili dva manja kao što ovdje možete vidjeti, nešto malo suncokretovog ulja na kojem će se ovaj luk popržiti. I što se mesnog dijela tiče, to je to. Osim toga, treba nam povrće, znači krumpir i mrkvica, nasickani pa prokuhani, evo ih već ovdje. Znači ovaj složenac možete raditi sa, naravno, svježim povrćem, nasickati krumpir, mrkvicu pa skuhati. Možete koristiti zamrznuto povrće, možete koristiti povrće koje god želite. I to je u biti ljepota od kremastog složenca, jer što više improvizirate, dobit ćete to bolje jelo, upravo onako kako vi to želite. Čim se luk ovako zazlati, treba staviti meso na njega. Ja najčešće koristim čisto svinjsko meso, naravno možete koristiti čisto goveđe, junače ili pak miješano. Vrsta mesa opet ovisi o vama. Znači, meso pomiješati sa lukom i sada ga uz ovako neprestano miješanje pržiti jedno 10 minuta. Vidjet ćete u tih 10 minuta kako se meso miješa i kako se upržava, da će mijenjati svoju boju. S vremenom će ovo meso postati onako svijetlo smečkasto. Kako bi meso bilo što ukusnije, moramo ga i začiniti. Prije svega idemo staviti malo patra. Značimo začina. Znači, jelo začinjavajte sa onim začinima koji vama najviše pašu, naravno sve ovisi o tome što vi koristite u svojoj kuhinji. Bitno je samo da jelo ne bude onako bezukusno i da ne bude bez začina, jer to onda jednostavno neće biti to. Znači, kada ga začinimo, promiješati. I sad, u ovom koraku treba dodati otprilike 100 do 150 ml bijelog vina ili vode, kako bi se meso još malo propirjelo. Znači, ako imate vina, obavezno stavite vino, puno je bolji okus sa vinom, ali naravno može i bez njega promiješati. I sada naravno pustiti još nekakvih 10 do 15 minuta da se sva ova tekućina ispari i da se meso lagano samo propirje u njoj. A onda idemo dalje. Dok se ovo meso polako prži, idemo pripremiti bešamel umak s kojim ćemo preliti cijeli ovaj složenac kada sve bude spremno za pečenje. Znači, 50 do 70 g maslaca nasickanog, najprije ćemo ga otopiti na laganoj vatri. Sada na otopljeni maslac idemo staviti 3 žlice oštrog brašna, pa sve skupo ovako promiješati. I sada odmah u ovom koraku idem dodati 400 ml mlijeka. Koristim pjenjaču, znači kako se ne bi napravile grudice. Uz neprestano miješanje uliti svo ovo mlijeko. Dodati 2 žlice kiselog vrhnja. Ako nemate kiselog vrhnja, dobro će doći i malo jogurta u istoj količini. Tako. Moramo začiniti ovaj bešamel. Znači, malo muškatnog orašića. Patra. Soli. I na laganoj vatri uz povremeno miješanje pustiti da se bešamel umak potpuno uspusne. Vidjet ćemo pod kraj kako nam je ispao bešamel. Znači, ako bude pregusto, dodat ćemo još malo vode. Ako bude ok, završit ćemo ovo jelo jako brzo. Znači, evo, nakon 3 minute ukuhavanja vidim da mi je ovaj bešamel umak ipak malo pregust. Ta gustoća ovisi o vrsti brašna koje koristite, znači nije svejedno da li je oštro, glatko, da li je od nekog drugog proizvođača i u tom slučaju nije problem. Znači, doliću otprilike evo još 150 ml vode
Možete u ovom trenu uliti i vodu od kuhanja povrća ili od juhice. Na taj način ćete još više pojačati okus bešamela. I za još bolji okus u ovom trenu dodat ću 3 žličice ribanog parmezana. Evo ga, svi sastojci za kremasti složenac 3 u 1 su spremni. Meso se lijepo ispirjelo. Premjestit ću ga evo ovdje kako bih lakše baratala s njim. Sada ću odmah u ovako poprženo meso dodati prokuhano povrće, znači otprilike 400 do 450 grama mrkvice i krompira. Prethodno sam ih narezala i prokuhala, kako sam mi rekla prije. Možete raditi različite kombinacije povrća, možete staviti i zamrznuto povrće. Bitno je samo da ga prije toga prokuhate, tako će složenac biti puno brže gotov. Znači sve je u biti skoro pa do kraja termički obrađeno. Pomiješati sada. I sada ćemo ovako pripremljenom smjesom, odnosno kombinacijom mesa i povrća, napuniti pripremljeni liniji ili lim ili vatrostalnu posudu, znači apsolutno je sve jedno. Super će doći i ona keramička, na primjer, posuda ili glinena. Sve lijepo ovako rasporediti. Poravnati. I sada moramo sve skupa zaliti onim pripremljenim bešamelom. Ovaj kremasti složenac vam je i po okusu onako jako sličan lazanjama, iako nema tjestenine u njemu i onih finih slojeva. Možete ga, na primjer, pripremiti onako u manjim porcijama, kao što obično bude služiti sa lazanjama u restoranima. Znači, nabavite ovako manje posudice koje mogu ići u pečnicu, to mogu biti one manje glinene. To će vam onda biti onako jedna poštena porcija kremastog složenca samo za vas. A možete, naravno, ovako obiteljski u velikoj vatrostalnoj posudi. Ono što sada moramo je ovaj kremasti složenac zapeći u pečnici. Znači, peče se jedno 25 minuta na 180 stupnjeva. Vidjet ćete da je gotovo. Kada se gore uhvati onako ona jedna lijepa korica. Zašto sam ga nazvala 3 u 1? Pa zato što u jednom jelu imate apsolutno sve tri komponente ručka. I onaj mesni dio, i onaj predjelo vezano za povrće, i opet ovaj završni sloj finog bešamela, sve skupa zapečeno, znači dopustite prstima, imate jako dobar ručak. Šta je još super, možete ga reciklirati. Ako vam je ostalo, na primjer, mljevenog mesa od dana prije, iskoristite ga upravo na ovaj način. Ako vam je ostalo kuhanog povrća iz juhe, također ga možete nasjeckati i ubaciti u ovaj složenac. Znači, podložan je apsolutno svakoj promjeni. Učinite tako, napišite mi dolje u komentarima što ste izmijenili, kako ste napravili svoj složenac, a mi se vidimo neki sljedeći put. Bog svima!